Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Merkur u blizancima od 11. do 27.6. astrolog Jovana Milekić. Merkur danas iza 13 sati je prešao u znak blizanaca, gdje mu je i mjesto i gdje se osjeća odlično, a Boga mi i mi s njim. U znaku bika nas je mučio od 4.4. jer je bio retrogradan i u znaku sa Uranom. Teške misli i stres su ono što sada Merkurovim ulaskom u blizance ostavljamo po strani. Merkur u blizancima nas vraća u normalu, pokreće zastalu komunikaciju, razmjenu ideja i informacija. Misli i djela će se ubrzati, a pozitivne vibracije umnožiti. Misli su lepršave, dječji duh se budi i nikog ne ostavlja ravnodušnim. Šta god se u prethodnom periodu činilo teškim, nemogućim, omogućit će se i učiniti nam lakšim. Stvari se pokreću s mrtve tačke i to nas konačno čini sretnima. Merkur je planeta koja vlada govorom, pokretom, interakcijom. Sa Merkurom u blizancima ćemo biti otvoreni u komunikaciji i spremni da jasno i konkretno kažemo sve što mislimo i što nas je mučilo. Sekstil Merkura iz blizanaca sa Venerom iz Lava oplemenjuje svaku priču i donosi pregršt komplimenata, pohvale koje upućujemo i dobijamo. Lijepa riječ je odzvoniti i ostati upamćena. Poslovne saradnje sa ženama su podržane kao i svi poslovi koji se tiču medija, komunikacija, scene. Trgovina luksuznim proizvodima će Merkurovim sekstilom sa Venerom u Lavu procvjetati. Merkurov boravak u blizancima do 27. juna aktivira potrebu za putovanjima svih vrsta, od kraćih do onih duži. Putovat ćemo do susjednog grada, države. Odluke donositi u letu i uživati u svemu. Pravi je trenutak i za planiranje, ljetovanje ili odlazak na isto. Ko voli jun mjesec i u mogućnosti je za takvo nešto. Ukoliko vam je ostalo slobodnih dana od prethodnog odmora ili nešto slično, sada je trenutak za korištenje. Marketing, komunikacija, nove tehnologije su glavna tema. Ukoliko želite da ispromovišete svoj posao, Merkur u blizancima u sekstilu sa Venerom iz Lava narednih 10 dana donosi uspjeh i dobar odjek. Ukoliko namjeravate da otpočnete posao iz oblasti marketinga, trgovine, komunikacije ili pak dodatni posao i dodatnu zaradu, ovo je idealan period za takvo nešto. Sa Merkurom u blizancima smo kreativni u pisanju, u čitanju, biramo kratke forme i literaturu koja će nas nasmijati i opustiti. Teške teme nisu za ovaj moment. Zanimat će nas i filmovi koji imaju više nastavaka kao i serije. Zapravo, sve što je iza više dijelova, jer znak blizanaca simbolizuje upravo više dijelova nečega, minimum dva. Odluke koje budemo donosili u narednom periodu će biti ispravne i konkretne. Razgovori sa partnerima koje smo odlagali sada će doći na dnevni red i konačno bismo se oko većine tema usaglasili. Ako smo nekome nešto prešutili ili odložili priču za bolje vrijeme, to je vrijeme upravo došlo. Razigrani i opušteni, postižemo sve što smo naumili. Kupovina tehničke robe i automobila je prava stvar za ovaj period. Ako ste odlagali nešto od ovoga, vrijeme je da to realizujete. Nova će otići na kvalitetnu i vrijednu stvar kojom biste bili zadovoljni. Merkur u blizancima na samom početku hoda ovim znakom gradi sekstil sa Venerom i Marsom iz Lava, pa flerti i strasti dominiraju. Na ulici, društvenim mrežama, mjestima zabave, sasvim slučajnom upoznavanjem jako zanimljivih ljudi sa kojima varnica ljubavi plane očas posla, pa neka gori. A
kako će Merkur u blizancima djelovati po podznacima? Astrolog Jovana Milikić. Ovan, misli su vam konačno rasterećene i iskrsava vam put na kome ćete fantastično se provesti. Bik, novac stiže i troši se sa velikim zadovoljstvom. Blizanci, sposobni ste za uspjeh u poslu, a ljubav može doći ni od kuda, kad se najmanje nadate. Rak, posvećeni ste sebi i sređivanju svojih misli, što će vam jako prijati. Intuitivni ste i osjećate kuda trebate. Novac vam stiže. Lav, nove ideje i druženja sa prijateljima vam uljepšavaju dane. Djevica, mnoštvo ideja u poslu vas može pomalo opteretiti, ali ćete uspješno izaći na kraj sa svim tim. Vaga, opušteni ste veseli i razmišljate o putu. Sretne okolnosti se konačno slažu u mozaik. Škorpija, vratit će vam se neki novac i vi vraćate kome šta treba, što vas rasterećuje. Strijelac, zanimljivi ljudi dolaze u vaš život i obogaćuju ga. Jarac, dobre poslovne vijesti, organizovanija svakodnevnica. Vodolija, zaljubljivanje i više kandidata u ljubavi, vrijeme je za zabavu. Ribe, opušteniji razgovori u kući. Sretno, astrolog Jovana Milikić, treća dimenzija, hvala što ste uz nas. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.